Deseto izdanje emisije Tribina Al Jazeera Balkans je pred nama. Moje ime je Ibrahim Muratović. Sportska, a posebno nogometna javnost ove sedmice detaljnije je upoznata sa novim UEFA-inim projektom, Ligom Nacija. Za većinu ona je i dalje nepoznanica, na izgled složen format za koji ćemo tek nakon određenog vremena moći reći je li se pokazao kao dobro rješenje i koliko je donio nogometašima, trenerima i naravno gledaocima, ljubiteljima ove igre na starom, ali i ostalim kontinentima. Žrijebanje grupa prvog izdanja Lige Nacija obavljeno je u Lausanni, pa su protivnike saznale i reprezentacije iz naše regije. Od selekcija sa ovih prostora najveći ugled uživa Hrvatska koja je u posljednjih četvrt stoljeća propustila tek jedno evropsko i jedno svjetsko prvenstvo. I u prvom izdanju Lige Nacija Hrvatska će biti u najjačoj A grupi zajedno sa još 11 najjačih evropskih selekcija. Voljom žrijeba hrvatski nogometaši našli su se u izuzetno jakoj grupi 4 sa bivšim svjetskim prvacima Španijom i Engleskom. Bosna i Hercegovina jedina je regionalna selekcija u B ligi u kojoj je također 12 reprezentacija, popularni zmajevi, u grupi 3 sa Austrijom i Sjevernom Irskom. U C ligi 3 su regionalne selekcije, 2 našle su se u istoj grupi Srbija i Crna Gora zajedno sa Rumunijom i Litvanijom, a u C ligi i Slovenija koja će igrati sa Norveškom, Bugarskom i Kiprom. Konačno u najslabijoj D ligi 2 selekcije iz regije također, Kosovo u grupi 3 sa Azerbejdžanom, Farskim otocima i Maltom, a Makedonija u grupi 4 sa Armenijom, Lihtenštajnom i Gibraltarom. Utakmice grupne faze igraće se od početka septembra do kraja novembra ove godine. Nakon što završe kvalifikacije za Euro u martu 2020. igraće se play-off u kojem će se pobjednici grupa iz sve 4 divizije boriti za 4 mjesta koja direktno vode na Europsko prvenstvo. Tako da će 4 tima u konačnici kroz Ligu Nacija naći svoj put do Eura. Za neka od pitanja vezanih za Ligu Nacija pokušat ćemo i mi dati odgovore u razgovoru sa našim gostima u Tribini. U Zagrebu nas čeka nogometni trener, dugogodišnji reprezentativac Hrvatske i dugogodišnji saradnik Slavena Bilića, Nikola Jurčević, koga ćemo pozdraviti, a također u Beogradu u našem studiju Al Jazeere Miroslav Vjetrović i sam bivši nogometaš, a danas mogu reći jedan od najcijenjenijih sportskih nogometnih novinara, komentatora i analitičara. Dobro nam došli. Pa počet ćemo iz Zagreba. Gospodine Jurčeviću, sviđa li se vama Liga Nacija? Kako vam se čini ovaj novi pomalo eksperimentalni format UEFA? Prije svega lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Pa upravo kao što ste rekli u svom prilogu, još je možda rano govoriti kakav će biti taj format jer ima puno nepoznanica. Ovako na prvu reklo bi se da ima dosta pozitivnih stvari. Jedna od njih je, pogotovo što se tiče ove prve jakosne skupine, veliki broj mega utakmica pravih nogometnih spektakala. To je sasvim sigurno jedna dobra stvar za gledatelje, bilo uživo, bilo na televizijskim ekranima. Druga stvar, jedna mogućnost plasmana na Europsko prvenstvo kroz ovaj format takmičenja je također nešto što daje veliku motivaciju i ovim manjim nacijama. Znači, puno stvari koje su dosta interesantne. S druge strane, imamo neke stvari koje možda nisu tako dobre zato što i ovako imamo veliki broj utakmica, pogotovo vrhunski klubovi, vrhunske reprezentacije, vrhunski nogometaši igraju godišnje, ne znam, 50-60 utakmica sa bezbroj putovanja, mnogo takmičenja, bilo klubskih, bilo reprezentativnih, tako da možda postoji mala bojazan od zasićenja, od jedne inflacije nogometnih utakmica prevelikog broja, znači samim time i možda zasićenost publike, a što se tiče samih igrača i ovako imaju vrlo naporne sezone uz još jedno ovako novo natjecanje, mogućnost još više povreda, pada forme i sl. Tako kažem, u ovom trenutku možemo samo čekati da to krene pa da vidimo kako će se sve odvijati. Ima svoje plusove, svoje minuse, ali tek ćemo prave odgovore na to pitanje znati kada to sve skupa krene i kad vidimo kakav je interes javnosti za to takmičenje. Hvala vam. Evo, gospodine Vjetroviću, Nikola je rekao već neke stvari za i protiv Lige Nacija. Šta vi imate dodati na to, na prvi pogled ovako kako se vama čini to novo takmičenje? Što se tiče Lige Nacija, sad kad krenemo od jedne stvari da prijateljske utakmice zaista ne izazivaju tako veliku pažnju, a ti termini su već da kažem, ugrađeni u plan svih nacionalnih saveza. Sa jedne strane je to zaista izvanredno i mislim da neka liga uvijek donosi neku veću neizvesnost i neku, da kažem, veću draž celoj priči. Mislim da će tu jedan od problema biti to što je pitanje kako će sve reprezentacije i u kojim sastavima nastupati. Da li će, pošto na primjer u Srbiji većina igrača su iz praktično stranih klubova, možda jedan, dva iz domaćeg prvenstva, koliko će nacionalni savezi drugih zemalja, to jest klubovi njihovi, dozvoljavati da idu da igraju na te utakmice. Ali ako pogledamo s druge strane, to je bio i do sada problem za prijateljske utakmice, tako da su to zvanične utakmice. Mislim da će lakše biti nekom igraču, na primjer našem Banetu Ivanoviću iz Chelsea ili Kolarovu iz Rome ili Matiću iz Manchestera, da kažu idemo na neku utakmicu koju nosi predznak Lige Nacija. Tako da mislim da to nosi neku težinu. Naravno, uvek kad se tabele, navijači vole to da gledaju, da prate. I možda da u stvari ovu Ligu Nacija, ne znam koliko ćemo dugo pričati, možemo da počnemo i od prvog evropskog prvenstva koje se održalo 1960. pa možda i da se vratimo kasnije na to. Ali mislim da je tada neki drugi motiv bio da se igra to evropsko prvenstvo, ali ovaj put je, mislim da je to velika stvar za pre svega male saveze, jer evo, i mi smo na televiziji danas, mislim da su televizijski prenosi doneli, da kažem, odlučujući korak da se napravi ova Liga Nacija, jer svi savezi su praktično uz prodaju TV prava za ligu, za evropsko prvenstvo, sada uključeni i u prodaju prava Liga Nacija, tako da mislim da je to uz motiv da se napravi neko zvaničnije takmičenje, mislim da je televizija jedan od najvećih razloga što je to uspostavljeno. Nikola, prijateljske utakmice često su zaista problematične, možemo reći, kontraproduktivne čak neka za igrače i trenere, pa su donosile možda i više štete nego koristi. Jeste li i vi imali sa Hrvatskom takvih iskustava, možda da praktično se i pokajete što ste dogovorili neki pripremni susret pa se neko od igrača povrijedi ili bude loš rezultat? Pa sasvim sigurno da prijateljske utakmice ponekada ne izazivaju takav interes i jednostavno se čine da su pomalo suvišne. Međutim, s druge strane, pošto su igrači jako iscrpljeni igranjem u svojim klubovima, u raznoraznim takmičenjima plus ove oficijalne utakmice za reprezentaciju, ponekad te prijateljske utakmice pomalo služe da se proširi kadar, da se pozovu neki igrači koji možda nemaju prilike igrati u oficijalnim utakmicama. Znači, to je njima jedna šansa da možda dođu do prilike i da se dokažu. S druge strane, situacija takva da i ovi glavni igrači možda mogu biti malo pošteđeni, bilo da igraju kraće razdoblje, bilo da igraju sa manjim nekim tempom ili ritmom nego što bi bile u ozbiljnim utakmicama. Naravno da to za gledatelje nije toliko interesantno, ali igračima malo daje jedan predah od naporne sezone u svojim takmičenjima. S druge strane, sada ako povučemo tu paralelu da između prijateljskih utakmica i Liga Nacija nema apsolutno nikakve dileme da će Liga Nacija biti puno interesantnija, možda čak i spektakularna, ovisno od to kako će podržati mediji tu jednu ideju. Ali, kažem, ono što sam rekao možda u samom uvodu, to je još jedno dodatno takmičenje koje pada na leđa ovih vrhunskih nogometaša koji su i tako dosta istrošeni i igraju tokom cijele sezone. Tako da, evo, ako bih rekao jedan mali primjer, ako imamo utakmicu u subotu tipa Manchester United-Chelsea i u utorak igraju utakmicu, na primjer, Engleska i Španjolska. A za 3 dana možda ponovo Manchester United-Everton ili slično. Sad sam samo na pamet rekao da bi prikazao koliki je to napor i koliko je to teško za one koji će morati u principu cijelo to vrijeme biti na terenu, pružati vrhunske partije, jer danas je veliki interes javnosti i veliki pritisak na igračima da moraju, tako reći, u svakoj utakmici biti pravi. Ali kao što je rekao kolega Vjetrović, mislim da je to jednostavno jedan logičan razvoj i najveći razlog što se takvo takmičenje uspostavlja. Veliki novac, veliki financijski interes televizija, saveza i ostalih, tako da jednostavno sve to možemo gledati u tom jednom pravcu. Priča o nogometu, naravno, nezaobilazni se pojavljuje tu novac kao jedan od faktora. Miroslave, oni koji nemaju previše simpatija ili rekli bismo povjerenja u radu UEFA, kažu da je to zapravo jedini motiv za pokretanje Lige Nacija. Šta vi kažete na to? Moram da kažem, pre svega, možda sam napravio, mi iz Srbije gledamo možda drugačije, ali zaista za Hrvatsku koja je u A grupi je to jedno značajno takmičenje igrati sa Englezima koji su pre svega u tom televizijskom pravu izuzetni, ali to je sve objedinjeno tako da Englezi, Španci je različita potpuno priča igrati sada sa Litvanijom ili Rumunijom i Crnogorom, ali u svakom slučaju mislim da, evo da se vratim na 60. kad je odigrano prvo evropsko prvenstvo, Nemci, na primjer, nisu učestvovali tada jer su smatrali da gube vreme. Igrale su 4 ekipe u finalu, igralo je, mislim, 17-20 ekipa u kvalifikacijama, tako da i ovdje naravno će doneti neke stvari koje su prvi put dešavaju. Mislim da je Liga Nacija dobra za ovaj region, mislim da su UEFA naravno time delimično i razmišlja o ovome. Tako je bilo, možemo i na Ligu šampiona, pošto dosta pratim i to takmičenje. Michel Platini je uveo neku stazu šampiona gdje su 10 najjačih zemalja imali 5 predstavnika sigurnih u Ligi šampiona u grupama, što je mnogo značilo za ovaj region, pre svega za region zemalja koje su ispod 20. mesta po rang listi. Uvek su imali 5 predstavnika. Istina, nisu se mnogo pokazali oni, da kažem, uspešni u tim takmičenjima, ali to je donosilo ogroman novac klubovima koji su iz ove regije ili iz Slovačke ili iz Rumunije. I mislim da je ovaj potez UEFA-in, ta Liga Nacija, mislim da za ovaj region je ipak dobra i mislim da ovaj region dolaskom Čeferina i da kažem ljudi iz ovog regiona, uticaj naš je jači nego pre, ne mislim srpski, nego ove regije čitave i tih manjih zemalja. I mislim da je to delimično neka pomoć tim zemljama, jer bojim se da će uskoro i ta Liga šampiona se zatvarati, da će uskoro biti teško bilo koji klub, da kažem, iz tih zemalja posle 15. 20. da se uopšte kvalifikuje. I evo sad gledajući ove vaše grupe, iskreno da vam kažem, gledam da će na primjer biti play-off A grupe, B grupe, C grupe, D, a ja čak postavljam jedno pitanje. Po meni je logično da svi klubovi iz A grupe se već kvalifikuju za evropsko prvenstvo. Ko će igrati tu za tu grupu, ko će igrati uopšte play-off? Eto, to su neka pitanja koje se nameću, ali siguran sam da će tokom takmičenja doneti rešenja i mislim da za ovu regiju je ipak to neki veliki plus za regiju zemalja ispod 20. mesta. Nikola, vi ste posljednjih godina imali, da kažemo, i privilegiju raditi u zemljama koje ulažu najviše u nogomet, poput Turske, Rusije, Engleske. Kako klubovi iz tih država zapravo gledaju na ovu, ali i slične ideje koje dolaze i od UEFA i FIFA, da se obaveze prema igračima, odnosno prema nacionalnim selekcijama, povećavaju, a, kažem, često se tu igrači i povređuju s jedne strane, ali na neki način im to i povećava tržišnu vrijednost, jer nekakve dobre igre na evropskom ili svjetskom prvenstvu za reprezentaciju ipak prodaju u konačnici igrača za mnogo veći iznos no što je možda vrijedio prije tog takmičenja. Klubovi su ti koji žele što manje reprezentativnih utakmica i da bi imali svoje igrače spremne i svježe u klubovima. Tako jednostavno i u Engleskoj, i u Rusiji, i u Turskoj, gdje se u principu najvećim dijelom godine sve vrti oko njihovih najvećih klubova, zavisno o kojoj ligi govorimo, znači na jedan fanatični način u Turskoj gdje su Bešiktaš, Fenerbahče i Galatasaray jednostavno apsolutno klubovi koji znače sve tim ljudima u Turskoj, plus veliki engleski klubovi ili ne znam, veliki ruski klubovi, naravno da se najvećim dijelom piše o tome, ali bih htio reći da isto tako kod svih ovih nacija ili kod svih tih reprezentacija, kada igra reprezentacija i mediji itekako su opterećeni kako će proći reprezentacija i s jedne strane, iako oni žele svoje igrače zadržati u svojim klubovima i što manje imati reprezentativnih utakmica, s druge strane, svi oni imaju jednu patnju kada reprezentacija, recimo kao Engleska, nikako da dođe negdje do četvrtfinala, polufinala nekog velikog prvenstva ili kao jedna velika nacija kao Turska ili ne znam Rusija, da vrlo često izostaju sa velikih takmičenja. Kažem, za sada još uvijek sve u rukama klubova, ali UEFA ima te mehanizme prema kojima igrači i klubovi su obavezni pustiti te igrače. Jednostavno, to je jedna priča koja nema, rekao bi, onako jedan pravi zaključak, jer u jednu ruku su i klubovi u pravu s obzirom da plaćaju sve te igrače, ali kao što ste vi malo prije rekli, bez reprezentacije, bez te neke najveće nogometne scene europskih svjetskih prvenstava, možda sada i ove Lige Nacija, možda ni ti igrači ne bi bili toliko skupi, toliko vrijedni i za toliki novac se transferirali. Miroslave, šta vi kažete? Evo, iza nas je jedna godina za nogomet u Srbiji koja je bila dosta uspješna na međunarodnoj sceni. Kao da je taj uspjeh reprezentacije i klubova išao ruku pod ruku zajedno. Evo, Zvezda i Partizan su nakon dužeg vremena napravili iskorak u kupovima evropskim, ali i reprezentacija se vraća na svjetsko prvenstvo. Naravno da je to veoma značajno za naš futbal, pre svega što je reprezentacija izborila povratak, da kažem, na veliku scenu, na svetski šampionat, i to se s nestrpljenjem ovdje očekuje. Naravno, prave se već i analize. A uz to je išla ova uspješna sezona za Crvenu zvezdu i za Partizan. Mislim da je prvi put posle 1991. druge, da su, da kažemo, proleće doživjeli, istina, igraju se utakmice u februaru, ali to je veliki neki bonus za naš fudbal i mislim da je time srpski fudbal dobio na značaju. Nekako gledam i ove tabele. Naravno, Hrvatska ima je uspešnija u svim tim takmičenjima, ali mi stalno mislimo, svaka zemlja u ovom regionu misli da pripada toj A grupi. Sad je Srbija negde doživjela satisfakciju tim plasmanom na svetskom prvenstvu, ulaskom ova dva kluba, i mislim da je to negde donelo veliki pomak i veliki značaj za naš fudbal. Ja sam, istina, ispratio jednu i drugu ekipu i reprezentaciju i naravno da sam primetio koliko je dat veći značaj i u svetskim medijima i praktično fudbalskim svim kanalima je to negde publikovano, tako da nije sad Srbija više samo u nekim drugim pričama. Zaista je lepo kad se priča o fudbalu na taj način. I možda smo malo i euforični ovdje u Srbiji, očekuje se mnogo od svetskog prvenstva. Mi smo u prilici da možda preskočimo tu grupu, ali pošto danas nije ta tema, a opet nismo možda ni svesni gdje je naše mesto. Tako da ova Liga Nacija možda će nam doneti pravi parametar da se vratimo u realnost, da vidimo. To je, istina, se igra posle svetskog prvenstva u Rusiji. Eto, i to je jedno pitanje koje se nameće, kakva će to biti reprezentacija. Ja mislim da na ovim prostorima zavisi kako odigra reprezentacija na svetskom prvenstvu bilo koje selekcije sa ovih prostora. Ako to bude uspešno, znači očekujem potpuno neki nastavak te priče. Ako ne bude uspešno na svetskom prvenstvu, očekujem praktično potpuno nove reprezentacije u imenima igrača koji će igrati već od jeseni u Ligi Nacija. Nikola, evo, Hrvatska zaista u jednoj, teško da je mogla biti atraktivnija grupa Lige Nacija sa Englezima i Špancima. Kakav je vaš komentar, kako vidite tu mjesto hrvatske nacionalne vrste u toj jednoj najjačoj konkurenciji? Pa mislim da je to jedna prava stvar za Hrvatsku što je upravo dobila takve protivnike. U ovom prvom, rekao bi, bubnju tih A reprezentacija ili te neke evropske kreme su također i reprezentacije, ne znam, i Belgije, i Poljske, ili Švicarske, ili slično, koje su također jako kvalitetne, ali jednostavno nama nisu tako atraktivne kao ove dvije reprezentacije. Tako da je najbolja stvar koja nam se mogla desiti. Dobili smo Englesku i Španjolsku, dvije mega reprezentacije. Mislim da nisam subjektivan ako kažem da imamo reprezentaciju koja se sa svima u jednom svom pravome izdanju i u svoje prave forme može nositi. Imamo igrače koji igraju u velikim europskim klubovima, tako da je ovo jedan veliki test, ali slažem se i s onim što je rekao malo prije kolega Vjetrović, zavisi sve kako će proći svjetsko prvenstvo, u kakvom raspoloženju će se neka reprezentacija vratiti, kakav će biti klima u tom trenutku u Hrvatskoj. Ali, kažem, u svakom slučaju prva stvar, velika stvar za Hrvatsku da smo mi u tom bubnju, velika stvar da pripadamo toj kremi europskog nogometa i naravno da imamo veliku motivaciju ostati u toj istoj skupini. Čini mi se, nisam sada baš ni ja do kraja upoznat, ali je dosta kompliciran cijeli ovaj sistem Lige Nacija. Mislim da zadnja ekipa ispada iz prve ove jakosne skupine. Tako je. Da, tako da motiva ima na pretek. Znači, prvi motiv je pokušati doći u taj Final Four i recimo igrati to, rekao bi tako, neko finale Lige Nacija prvi puta u povijesti. I druga stvar, kao neki mini cilj u najmanju ruku ne biti zadnji i ispasti u B grupu, jer moramo biti realni, razlika između A i B grupe po imenima nacija ili reprezentacija koja nastupaju je velika i za svakoga je privilegija i čast velika biti u tom prvome bubnju i mi smo sada tu gdje jesmo. Nadam se da ćemo se na tom nivou i zadržati. Još ću vas pitati, Nikola, već ste spomenuli tu B grupu, tu je i Bosna i Hercegovina koju nećemo gledati na svjetskom prvenstvu, ali sada je vodi čovjek s kojim ste dugo radili, sigurno i prijatelj bili, Robert Prosinečki. Koliko on može napraviti sa Zmajevima kojih eto nema na posljednja dva velika takmičenja? Pa ja sam dosta pratio bosansku reprezentaciju u velikom broju utakmica i mislim da su samo zbog jedne ili dvije utakmice, pogotovo ove na Cipru, prokockali veliku priliku da se plasiraju na svjetsko prvenstvo i u najmanju ruku igraju kvalifikacije. Ja, što se tiče bosanske reprezentacije, imam jako visoko mišljenje. Znači, nisu tu samo Đeko i Pjanić, tu je još nekolicina tih jako dobrih igrača, ne znam, Kolašinac, Višća, da dalje ne nabrajam. Znači, reprezentacija koja sasvim sigurno ima potencijal. Evo, ako bi sada gledao oko ove Lige Nacija, rekao bi u toj skupini uz Austriju favoriti za prvo mjesto. Mislim da je tu Sjeverna Irska ipak nešto lošija po kvaliteti. A što se tiče samog ovoga plasmana na, recimo, Evropsko prvenstvo, puno toga ovisi i o ždrijebu, o tome kakve će reprezentacije biti konkurencija Bosni i Hercegovini, ali apsolutno sam siguran da imaju tu kvalitetu i da bi tu mogao Robert Prosinečki napraviti jedan dobar posao, pomoć i Bosni da ostvari taj jedan veliki cilj, jer prateći utakmice reprezentacije Bosne i Hercegovine, vidio sam sa kolikim entuzijazmom, sa koliko ljubavi ljudi u Bosni i Hercegovini prate reprezentaciju, tako da želio bi da Prosinečki uspije sa reprezentacijom i vjerujem da u tome ima veliku šansu. Već smo dosta rekli o Ligi Nacija. Evo, Miroslave, ja ću vas pitati pred kraj ovog razgovora. Dakle, svjetsko prvenstvo je također pred nama. Pa možda jedan mali komentar, jednu malu prognozu s obzirom da ste pratili reprezentaciju Srbije. Koliko Srbija zapravo može u grupi sa Brazilom, Švicarskom i Kostarikom? Ako ćemo iskreno, ovdje je velika euforija. Svi misle da je to jednostavna priča, da smo mi bolje od Kostarike, Švajcarske i naravno sa Brazilom da možemo da igramo. Mislim da imamo jedan tim koji je dosta iskusan. Pre svega, kao onaj igrač što sam spomenuo, Bana Ivanović je već u Rusiji, nije naravno uvijek imao problem sa Chelsea-om, sada je u Zenitu, naravno, ali mislim da imamo jedan iskusan tim. Zavisi kakva se stvori atmosfera. Mislim da ova reprezentacija svojih prostora pre svega nose jedan pečat kako se stvori atmosfera, koliko je očekivanja. Mislim, realnost nam nalaže da smo u grupi sa Brazilom koji je apsolutni favorit u grupi i koji po meni bilo bi iznenađenje da ne bude među četiri na kraju. A ove tri reprezentacije su objektivno sve negde po sastavu i po kvalitetima negde podjednake. Mislim, ako nas ne uhvati neka euforija, ona koju mi znamo da pravimo ovdje, da možemo da prođemo, ali zaista će biti jako, jako teško jer Kostarika je jedna zemlja koja igra fantastičan brz futbal koji nama ne odgovara. Švajcarska također, takmičarski. To su prve dve reprezentacije. Na kraju imamo Brazil. Ovdje se čak neki nadaju da je to dobar raspored. Možda i jeste, jer možda, da kažem, dođe Brazil kad je već dve utakmice pobedio u trećem kolu, pa možda nam bude i neki potreban, nerešen rezultat da ga izvučemo. Ja mislim da je reprezentacija Srbije tu gdje jeste. Veliki uspjeh je napravljen što je se plasirala. To treba iskoristiti, nadograditi i možda napraviti jednu atmosferu da nije smak sveta ako ne prođemo tu grupu, ali pokušati na svaki način i onda uz jedan entuzijazam i kvalitet koji imamo u reprezentaciji možda i proći tu grupu. Nikola, je i za vas kratko, dakle, kada je u pitanju Hrvatska u toj strašnoj grupi sa Mesijem i Argentinom, koliko može? Pa mislim da je Hrvatska po nekim ljestvicama FIFA oko 15. mjesta tu negdje. Prema tome, sama ta činjenica pokazuje da Hrvatska ima imperativ proći skupinu. Naravno će biti teško, jer Argentina je sa Mesijem tako jaka reprezentacija da koja može otići do samog kraja. Nigerija nepoznanica, reprezentacija koja isto može svakog iznenaditi. Island je u zadnjih nekoliko godina možda i najugodnije iznenađenje u Evropi. Kažem, to su sve činjenice o tim reprezentacijama, ali mislim da mi smo u poziciji, s obzirom na kvalitetu igrača koje imamo, koji igraju u najvećim evropskim klubovima, moramo prihvatiti taj imperativ prolaska prvog kruga, a dalje u ovim utakmicama na ispadanje, naravno da je sve otvoreno jer tu čekaju veliki protivnici i tu je vrlo teško davati neke prognoze, ali kažem, očekujem da prođemo prvi krug. Hvala vam puno, neka tako i bude, da se te vaše riječi obistine. U svakom slučaju bit će još prilika da se družimo i razgovaramo o nogometu. Hvala i pozdrav. Hvala vama, lijep pozdrav, pozdrav svima. A vama, poštovani gledalci, također ćemo zahvaliti što ste pratili Tribinu. S vama smo i naredne sedmice. Sve informacije možete pronaći i na našoj web stranici balkans.aljazeera.net. Doviđenja.